predrže, srećan ti Nova godina, ova kalendarska ili junijetska ili već kako god je neko zove, Gregorijanska, šta god. Ajde, kad si mi već čestitao da ti odpozdravim i ja tebi čestitam ovu, ajde da je nazovem kalendarsku Novu godinu, iako ja pravo da ti kažem to i ne smatram za neki praznik, ali ajde, lepo je da čestitamo jedan drugom u svakom slučaju. U svakom slučaju da poželimo nama, a i svim našim slušalcima, gledalcima, a i ljudima šire naše lepe zemlje, da ova godina bude prijatnija, manje stresna i rastrećenija. Jedino što se plašim da Boga mi neće biti, da će biti malo gore. Znaš šta, ja sam baš gledao sad ovih dana malo ove YouTube kanale, pa na nekoj emisiji, izvinjavam se što ja ne pamtim sad tačno likove i ko je bio, ali je bila neka režiserka, naša pametna žena, i kad su je pitali ovo ko ti, šta bi željela u sledećoj godini, ona je rekla ja bi bila objektivna, znam šta se dešava, i onda je rekla tužno, kaže samo da ne bude gore. Znači, dotle je došlo, ako realno gledamo situaciju, koliko smo god bedno živeli i koliko smo u ovoj godini doživeli, evidentno, ovo pričam za ogromnu većinu stanovništva, za neki procenat tamo koji drugačije su doživeli u redu, ali ovo je bila godina u kojoj je definitivno, nadam se da ćeš da me podržiš u tome, velikom broju procentu naših ljudi pao standard. Pao standard, ajde da se tako izrazim, znači za veliki broj ljudi je inflacija bila mnogo veća nego što su se plate ili penzije ili bilo koje primanja povećala. Znači mi definitivno smo u ovoj 22. godini živjeli gore ekonomski, da kažem, nego one prethodne 21. i ja verujem da je čak ovako za običan svet, kako bi rekao, i za veliki broj naroda, inflacija u stvari i ta svakodana poskupljenja i to ovih namirnica, ovih stvari koje mi najviše koristimo. Evo, negde je bio podatak da su nam u stvari najviše poskupili brašno, mleko i meso i mlečni proizvod. Znači ono od čega živimo, šta jedemo, to nam je najviše poskupilo sad, što nisu poskupili mobilni telefoni i što nije poskupili televizori i tako dalje, to stvarno na nas nema neki uticaj, tako da ja bih rekao, kažem ti kao prvi, iako svako individualno verovatno različito vidi ovu godinu, ja je vidim kao godinu u kojoj se očigledno, bez obzira koliko nas svakodnevno ubeđuju sa televizije onako očajnički da mi u stvari živimo bolje i da nam raste ekonomija. U praksi ja ne znam da li, možda si ti negde video nekog čoveka ili sreo da u ovoj godini da kaže da mu je bilo dobro i da je napredovao, govorim samo finansijski, možda ima takvih, ali ja ih ne znam. Dobro, naravno, u godini zlatnim vremenima i u godini zlatnog tigra prosto je nemoguće da neko ne žive bolje, je li tako? U svakom slučaju nama je i onim predizbornim sloganima obećano za našu decu, tako da oni su se zaista izborili za njihovu decu. Vidimo da je predsjednikov sin koji radi u vinariji, ima 500 evra platu, nosi sat Rolex onaj Oyster koji je preko $10.000, tako da verovatno dobro, pa u dobrom duhu verovatno, znaš, dece naših predsjednika u prošlosti nosio je gajbice, jel tako, ovog puta je nosio gajbice sa vinom i zaradio je za Rolex, eto da sam znao, ne bi je učio neke škole, nego bi nosio gajbice sa vinom i ja bi danas imao Rolex od 20, 30 ili 50.000 evra, ali eto, bože moj. Ja sam, Nenade, i tebi ranije jednom zamerio, ako se sećaš, da mi stvarno ponekad, kad nas sluša i ljudi, ličimo malo na ona dva namćora iz Muppet Showa matora koji su na balkonu i stalno im nešto ne valja i stalno nešto kritikujemo. I ja sam tebi čak jednom rekao da bi voleo da u nekoj emisiji nešto bilo šta nahvalimo, da kažemo evo desilo se dobro, desilo se pozitivno. Nažalost, ja ne mogu da se setim, bilo je ajde nekih situacija, ali vrlo, vrlo retko. I kad smo se nas dvojica dogovorili da ovaj današnji program bude neki pregled ove godine koje nam je prošla, ja sam pomislio prvo, ajde sada da baš ne budemo ti nam čori, da se setim nekog događaja iz 22. pa da ga nahvalim. Evo kažem, desilo se to i da nahvalim. I ja sam razmišljao, inače sam ovako malo ostario, pa dosta je tu i alkohola proteklo kroz moj mozak, pa ne mogu da se setim. Pazi, baš ne mogu, gledao sam, ne mogu. I onda slušam neki intervju na N1 televiziji gde je gost bio neki novinar i ova novinarka vrlo lepo pričaju, isto kao nas dvojica, tema je prošla godina, i onda što bi rekao jedan moj prijatelj, Bog tako ugađa, pita ga sad ova novinarka na kraju, pa dobro, i on se nakuka ko što ćemo nas dvojica, i ona ga pita, pa dobro, je li ima nešto lepo što se desilo ovoj godini? I onako jako volim ih, pazi, evo ga pitanja, i ovaj čovjek odgovori, onako ćuti, pa onda ćuti, pa kaže izvinjavam se, ali ne mogu da se setim. I onda znači, ajde, ne kažem, ako sam namćor, znači ima još tih namćora. I onda ja sretnem, pazi, sada izlazim u mojoj zgradi i u zgradi sretnem komšinicu koja je onako, kako bi ti rekao, prorežimski nastrojena penzionerka, i popričam se s njom i baš ajde da nju pitam. Ja i kažem, dobro, kažem ja, jer možda ti setiš nekog lepog događaja iz ove godine, ono razmišlja, pa mi kaže, odbojkašice su osvojile zlato na valjda svetskom prvenstvu. I ja se stvarno setim, jesu naše odbojkašice osvojile zlato, ali nećemo o tome da pričamo, da se ne udaljavamo, mislim, od ozbiljnih stvari, ali ako bi ove godine gledali sport, ovo je verovatno bila najgora godina koju smo imali u istoriji kad postojimo kao zemlja Srbija što se sporta tiče. Mi smo u najpopularnijem sportu, u fudbalu, doživjeli fijasko na svetskom prvenstvu, mi smo u imamo najbolje igrače u košarci, nismo mogli među 8, mi smo u vaterpolu doživjeli najveći debakl u najtrofejnijom sportu koji imamo, u muškom odbojci da smo bili olimpijski šampioni smo pukli, hvala Bogu da su ove devojke osvetla je obraz, ajde ne u toliko svetski popularnom sportu da se to negde primeti, ali nema veze. Ali onda razmišljam, čoveče, ako je nama u celoj godini, ali dobro, evo sad ću tebe da isprovociram, pa ti da se srećeš nešto pozitivnog. Ako je nama jedini pozitivni događaj bila ta jedna pobeda sportistkinja mladih, što je u redu, onda to zaključiš da smo stvarno imali jadnu, tešku, crnu i depresivnu godinu u kojoj ne možeš da nađeš svetli događaj. E sad ajde, možda si ti manje tako negativno raspoložen, ajde tebe baš da pitam šta bi ti, ajde da krenemo kontra, vratit ćemo se na analizu, ali da li si ti nešto primetio u ovoj godini da bi mogo da kažeš, eto, krenuli smo neki korak? Pa dobro, ali vidi, što se tiče, ne, učiš u sportu. Pa nemoj sport, nego sport je, ajde, relativno nebitan, da iz života, iz politike, iz ne znam čega, iz kulture, čega. Pa ovdje već unazad više decenija nekako je uvek neka letargija, uvek je sve gore i gore i matematičkom verovatnoćom i sledeća godina će biti gore, prosto nekako od tamo onih, ajde kažemo, ono, 80-ih, koliko ja pamtim ih dobro, 70-te, ne cele i tako dalje, znači uvijek je sve loši i loši. Bude ponekad neka godina ili neki događaj da to onako bude, da kažeš, bude lepo, ali jednostavno ja se zaista od 2000-te na ovamo ne sjećam da je nama bilo nešto ekstra dobro, ali možda to tako treba, znaš, vidi, teško je. Ova godina je godina i krize i svega toga, ali ja mislim će mi to spominjati u ovim našim, jer smo se mi dogovorili, evo da objasnimo, znači imat ćemo svako po 3 događaja koje su obeležili ovu godinu i svako po 3 ličnosti koje su obeležili ovu godinu, pa možda ćemo negdje tu da spomenemo, znaš, možda i te ličnosti, možda sve to nije tako toliko negativno. Ja bi ti samo za sport rekao, vidi, nemoj da zaboraviš da smo mi u ovoj godini dobili najbolji košarkaše na svetu, da je Jokić definitivno ubedljivo da je oborio sve moguće rekorde koje mogu da obori, tako da je sada definitivno među 3 ili 5 najboljih košarkaša sveta svih vremena. Tako da, eto ti jedna onako svetla tačka. Drugo, što se tiče fudbalera, imat ćemo, ja mislim, temu o tome. Ja to ne bih video kao neki veliki poraz, ja mislim da je realno ući, pa znamo što smo među 30 najboljih na svetu, vidi, zamisli da se takmiče u ekonomiji, da li bi se kvalifikovali među prvih 100? Ne bi, verovatno, ili ne znam, po standardu smo ubedljivo najgori u Evropi, ne znam koji smo u svetu i tako dalje, šišaju na samo neke baš prilično nebitne i kako da kažem za ostale države, tako da gledano sa tog nekog aspekta, nije to ni bilo tako loše, znaš. Kako je moglo da bi... Ajde onda da krenemo na ovu godinu. Mene prvo palo na pamet da kažem... Prvi događaj koji je beležio 2022. Ne, samo da krenem, izvini da ne zaboravim ovo. Pošto baš u zadnje 2 dana su umrla 2 čoveka koji voleo ih ne voleo su deo istorije svetske, kako bi ti rekao. Jedan je kralj fudbala Pele, a drugo je prvi u istoriji penzionisani papa Benedikt, i imali smo u ovoj godini, da još jednu osobu dodam, najduže vladajućeg takvog monarha u istoriji, kraljicu Elizabetu, pa ipak koliko god njih troje i voliš i ne voliš i nedragi su ti ili dragi, ali ipak istorijski gledano to su neke ličnosti koje će da ostanu svoj trag u svetskoj istoriji, znači kralj fudbala Pele, tako da ponovim, kraljica Elizabeta posle koliko 70 godina vladanja, i na kraju i ovaj nesrećni Ratzinger koji je, eto, ko zna zašto morao da se povuče kao papa i koji je sad umro. Tako da mi to nešto pade na pamet i to je obeležilo ovu godinu. E sad ako bi ja gledao, ja bi samo hronološki, ti ćeš da obradiš, valjda nadam se to bolje, nama je, mnogi zaboravili, ali vreme brzo prolazi, znači u ovo vreme pre godinu dana, u stvari u prošloj godini, početkom prošle godine 2022. mi smo imali skoro ceo januar je bio obeležen odisejom Novaka Đokovića u Australiji, što je bilo nešto što smo i mi komentarisali i svi, to ja mislim da je trajalo bar mesec dana, pa onda nam je nekako hronološki, čini mi se, kasnije naišao rat u Ukrajini, pa onda Parada ponosa, koja je isto dugo smo o tome pisali i komentarisali. Ja bi tu, ako si ti zaboravio, ipak stavio i kolaps EPS-a kao jako bitnu događaj za ekonomiju, i na kraju mislim da se, po meni, čak možda zato što mi je blizu pa čovek ne može dobro da proceni, pa više vredno je raniji događaj nego kasniji, meni je isto možda čak i događaj godine ovo sramno napuštanje barikada na Kosovu koje nam se evo desilo na kraju godine. Znači ja bih rekao da smo krenuli od noleta, a završili sa ovim debaklom sa tim barikadama. Ali ako bi mene pitao da kao onaj Times, jel tako, američki, izaberem ličnost godine ovde, ja bi definitivno kao ličnost godine ovde proglasio Kristofera Hila, američkog ambasadora, i voleo bi to i da objasnim. I to je meni inače, kako bih rekao sad kad razmišljam, i najveći utisak ove godine, a to je da ja priznam ovako da sam ja jedan od ljudi koji je dosta malo veruje u konspirativne teorije, na primer mnogo manje nego ti. I od ovih, da nazovem tih konspirativnih teorija, možda jedno svaku 5., 6, ja verujem da tu nešto ima, a ovo ostalo smatram da su špekulacije da se pali narod i da od toga nema ništa. Jedna od jako čestih tih priča, da ga nazovem konspirativnih teorija, kod mnogih ljudi, pa čak i kod tebe, je bila ta da smo mi kolonija, potpuna kolonija, i da mi uopšte ne vodimo sami ovu državu, nego postoji neko koji je američki ambasador i koji nama javlja šta da radimo, gde da radimo, koga da postavimo gde, I ta konspirativna teorija tvrdi da je nama u stvari ovaj koga mi smatramo za najmoćnije gospodara života i smrti Aleksandar Vučić, da je on u stvari nije tu glavni, nego je on samo izvršilac radova kome se naređuje šta da radimo. Ja u tu teoriju, da se sad izbrukam, nisam verovao i mislio sam da je to neko naduvavanje, kao mi smo kolonija, pa nama javi nešto Kristofer, a mi odmah uradimo. To nije tačno, to kenjaju malo ovi koji su protiv nas, ipak smo mi neka država. Međutim, prvi put kad mi je puklo to verovanje je bila parada ponosa. Kad je Vučić, ako se sećaš, rekao nek me mole i Bajden i Zelenski i Putin, ali kaže parade neće biti. I njega nisu zvali ni Bajden, ni Zelenski, ni Putin, ali ga je nazvao ambasador američki i rekao mu što je u novinama bilo parada treba da prođe. I ta parada prođe bez obzira na neverovatno uveravanje predsjednika na sva zvona da parade neće biti, ona prođe. I onda u tom momentu sam ja pomislio, čoveče, znači ovaj je javio Vučiću, slušaj Aleksandre, nek prođe ta parada, ispustio mu slušalicu i tako je parada prošla. Međutim, ja sam i dalje posle tog događaja imao jednu malu rezervu, pa dobro, ajde, možda je ovaj u zadnji moment odlučio, možda to nije baš tako kako izgleda. Međutim, sada imamo pre par dana kad je bilo događaj da je Vučić napravio one barikade, svoje ljude postavio tamo i da je onako gromoglasno rekao mi smo napravili barikade, naš narod tamo zbog terora šiptarskog. I onda, pazi, u Novoj novini izađe natpis ambasador Hil, barikade treba da se sklone. I sutradan odjednom javlja se predsjednik, sklanjamo barikade. I onda sam imao sad jednu tužnu, žalosnu stvar da mi neko poslao snimak, na primjer nekog Srbina sa Kosova koji je bio na barikadama i koji onako čovjek izgubljeno kaže da li može neko da mi objasni zašto sam bio na barikadama i zašto smo barikade sklonili. Njemu su oba te stvari potpuno nejasne. Ni što je bio na barikadama, ni što odjednom sada na barikadama nije. I onda mi imamo objašnjenje od predsjednika i njegovih ovih kolega i svih njegovih novina. Znači, mi smo barikade stavili zato što je bio strašan teror nad našim narodom od Kurtija i njegovih fašista i njegovih Rosu brigada koji hoće da nas ubi. I onda smo mi, da se zaštitimo, napravili barikade. I onda smo u jednom danu, posle koliko, 12-15 dana, te barikade rasturali u toku dana sa obrazloženjem da Vučićevog, da sad možemo da sklonimo barikade zato što smo dobili garancije. Koje garancije? Od koga garancije? Zašta garancije? Zašto smo stavljali te barikade? I na kraju dođemo do jednog, ja lično, do jednog tragičnog zaključka, to što je, kažem ti, po meni utisak godine ovde, da smo mi definitivno kolonija i da je definitivno, znači sad nemam sumnju u to, ranije sam mislio možda jeste, možda nije, ali sad sam onako ubeđen da smo mi jedna najobičnija kolonija i da je Kristofer Hil taj čovek koji ovde može da uradi šta god hoće i šta god mu se prohte. I to je po meni onako, meni najveći utisak ove godine. I to je, ali ne znam, možda je zato što se sad ovo desilo sveže sa ovim barikadama. Ja bi na prvo mesto kao ličnost stavio znači Kristofera Hila i ovo njegovo. Druga stvar koja mene najviše, ne znam koju tu ličnost da izvadim, ali stavio bi jednu ličnost kao primer. Jer radi se o tome da smo mi u ovoj godini, što je pozitivno, lako smo zaboravili da su prestali da nas dave ovi idioti, kreteni, moralne nakaze iz onog, kako se zove, medicinskog štaba, kako se to zvalo, COVID. Hvala Bogu da su oni kreteni kao što je onaj doktor Kon, Darija Starleta i ostali, da su nam se skinuli sa kičme jer su prali mozak ovom narodu, koliko znaš, godinama, pa ne samo to, nego sad Kon je počeo da svira i gitaru, pa sad slušamo šta je on radio, pa šta Darija se udavala, razvela se, to je jedan bio totalni reality i nikada da ne zaboravimo, naročito nešto, tu si ti bio, da tebe pohvalim u prvim redovima te borbe, da ne zaboravimo ljude kao onog Hrvata, direktora bolnice na Karabu, i da ne zaboravimo da je rekao da svako ko neće da se vakciniše treba ubiti ko zmiju udarcem u glavu. To je on izjavio. Nemojmo da to zaboravimo. I ove godine su oni nestali u jednom momentu, ne znam kako, pritiskom na dugme i ta pošast, taj strašni reality pranja mozga nam je otišao. Međutim, taj reality pranja mozga po meni je zamenio drugi. Sad smo mi imali reality, a to ti je na Happy televiziji, aktuelnosti, gde su svaku noć 2 sata narodu prao mozak sa ukrajinskim ratom od velikih stručnjaka, penzionisanih majora, pukovnika i u penziji onih James Bondova, nekih koji su bili neka obaveštena služba, znači poluizlapelih ljudi koji su tu se tako nalupali za to vreme da neko sad pusti sad ponovo šta su oni nekad pričali, verovatno bi se krstili i levom i desnom. I meni je, na primjer, tu jedan, ajde sad da kažem, drugi mi je događaj taj, ne čak rat, nego to njegovo prikazivanje ovde u tim programima. I onda ja bi, na primjer, tu stavio kao drugu ličnost, ali nije on bitan, nije to ličnost, nego kao pokazatelj gde smo otišli, na primjer, tu je bio ovaj Dragan Petrović, koji je profesor, doktor, i ja sam njega ranije slušao, koji je stvarno čovjek koji se izuzetno razume u te Ukrajinu, tamo Rusiju, te odnose između Rusa i Ukrajinaca, on je to studirao, predavao na univerzitetima i on je sad tamo otišao i nalupo se i sve što je mogao promašio. I onda sada, evo ga, ponovo, pazi, on komentariše. Mi smo imali sličan slučaj po meni onog Andžusa, jer se tako zove, sportskog komentatora koji je govorio o tome da ćemo sigurno da uđemo u polufinale kao najkvalitetnija ekipa, ali on veruje da možemo i u finalu da pobedimo Brazil. I sad posle toga, pazi, čovek kome je to profesija, koji se ceo život bavi fudbalom kao što se ovaj ceo život bavi tom Ukrajinom, ovaj Petrović. I onda posle toga sad vidiš tog Andžusa, evo ga ponovo nam priča. I onda je meni, kažem ti, utisak ove godine da mi nemamo tu, kao što vidiš, ni kod ministara ili kod ne znam koga, kao što smo imali, bre čoveče, to bi u normalnoj zemlji bio događaj godine da mi imamo ove 2 godine i to sam zaboravio. Imamo 2 čoveka koji su nam umrli od udisanja otrova u Pirotu. Znači, trovanje bojnim otrovom, amonijakom, imali smo 2 čoveka koji su nastradala i sad sam čak čuo nekog doktora, daleko bilo, koji objašnjava da taj amonijak može čak da deluje i kasnije u najmanjim količinama ako je ušao u organizam, jer se rastvara sa vodom, tako da ovaj je rekao da veruje da će tu ljudi da bude još koji budu ugroženi. I šta je sad cela stvar? Da tu ni jednog odgovornog nema. Nije odgovoran ni onaj što je vozio voz, nije odgovoran ni onaj što je održavao prugu, nije odgovoran ni ministar, nema nikog da je odgovoran. Kao što i onaj Petrović nije odgovoran za ona sva lupetanja koje je imao, ni ovaj Andžus, znači ovde odgovornosti za izrečeno ili za urađeno nema. Tako da, eto, ako sam na prvo mesto stavio ambasadora Hila kao ličnost godine, na drugo mesto stavljam to zamišljene te ličnosti, te, kako bi ti rekao, stručnjake ili neke ministre koji prave teške greške i teške budalaštine, a da nikakvu, apsolutno nikakvu odgovornost za to nemaju. I sada, ajde, pošto smo o tome dugo pričali, ali neću o tome da se ne ponavljamo, a pošto je to meni neka stručnost, meni je i u ovoj godini parada ponosa bila po onom principu ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka zverka vidi svoj trag, pa čini mi se u toj paradi ponosa da smo žalosno došli do zaključka gde nam je crkva i šta oni rade. Druga stvar, gde su i šta rade takozvane nacionalne desničarske organizacije i na kraju kako sve to iz jednog centra se kontroliše i kako se to rukovodi svime time, znaš. Tako da sam i tako, ajde, možda sam neki događaj i zaboravio, ali opet opravdavam se za ovo što su bile ove barikade. To je po meni toliko sramno, to je tolika blamaža, to je takav poraz koji smo doživjeli da mi u toku dana, pazi, u toku dana one barikade gdje su ljudi 12-15 dana dežuraju, stoje, stavili samo na pritisak dugmeta se sklone. I eto, to mi je nekako najveći utisak, ali bojim se da nije to zato što je bilo skoro, pa mi je sveže, pa nešto što je ranije bilo možda značajnije sam zaboravio. Ali eto, ovo što ja sad pričam, osim ovih barikada, mi smo već ranije, ako ćemo tako nešto, sve smo mi ove događaje koje su bili tokom godine uvek, da kažem, iskomentarisali koliko god smo sposobni i umeli bolje da uradimo, tako da sad jedino nekako da iskupimo i to malo prezentujemo, samo da se ne zaboravimo. Dobro, ti si da, dosta opširno, jer ono kad smo zaboravili si jednu ličnost, tebi možda i omiljeno, a to je, ti si ga naveo na listi kada smo se spremali za razgovor, to si zaboravio si našeg patrijarha. Pa rekao sam crkvu, on je deo te organizacije. Ne znam kako ti je taj moment promakao, jer znam da voliš da komentarišaš ono što on radi i kako radi. A dobro, da, ti si u principu dao jedan divan presjek onoga što se dešavalo. Vidi, za mene je prvi od ona tri događaja, vidiš, za mene je recimo rat u Ukrajini. Zato što je to, pa eto, dovoljno sam matur da nekako se sećam, još uvijek mi je sveže sećanje ovih ratova 90. godina, i mene je od početka neodoljivo posjećena sa cijelom tom igrankom kako se stvara jedna veštačka nacija, kako se stvara, kako se pumpaju razlike u jednom istom narodu zapravo. I onda na kraju kako dolazi jednog krvavog rata gdje ćemo imati s jedne strane neke naciste, s druge strane ćemo imati oni koji se bore protiv tih nacista. Ono što je meni utisak to je da se stalno zaboravlja na onih 42.000 ubijenih u Donbasu proteklih 8 godina i ne znam, slabo se to spominje nekako. Stalno se priča o nekim novim stvarima, nekim drugim stvarima, zaboravlja se šta je zapravo bio uzrok svemu tome i koliko je taj narod u tim pokrajinama Slaveno Srbije patio proteklih 8 godina. I nekako to ni Rusi u svojoj propagandi, a naravno ovi to ne žele da pričaju jer nemaju čime da se pohvale. Rat Ukrajine je pokazao mnogo toga, ti si spominjao analitičare, znaš šta, teško je biti pametan zato što zaista su se desile stvari koje niko nije očekivao, znaš, niko nije očekivao da će ruska vojska da ima neke probleme, da osvoji sve te teritorije, znaš, da se setiš i na samom početku je bila priča, 72 sata ulaze u Kijev i sve gotovo, tako su to i zapadni stručnjaci govorili. Tako da ja ne bi zamerio analitičarima tipa Dragana Petrovića, ali se slažem da ovi vojni analitičari su potpuni debakl. Znači to je i mnogo se prave pametni i jednostavno ja nisam čuo ni jednog sada izašao neko od oficira koji je zaista proživeo te ratove ovde na teritoriji bivše Jugoslavije, koje je vodio pobedničku vojsku. Znači ja bih volio da čujem kako recimo ovaj rat u Ukrajini vidi general Lazarević ili general Živanović ili general Pavković. A pravo ti kažem, oni koji su bili neposredno na terenu, koji su vodili, koji su bili u konfliktu sa NATO trupama. Znaš, da slušamo, kako bi ti rekao, neke efemerne likove koje jednostavno veličaju sebe kroz celu tu priču i kad pričaju, ali tako u događajima kod nas, obavezno se to spomene, malo ističu više svoju ulogu, koja je zaista, mislim, više nego nezametljiva. Tako da što se toga tiče ne bi ja tu nešto njima zamerio, ali kažem, dosta se toga desilo što apsolutno niko nije očekivao, sa jedne strane. Sa druge strane, zanimljivo je ono Z, za koje niko još uvek nije dao čvrsti pouzdan odgovor šta je ono famozno Z značilo. Zatim, protiv koga se zapravo na kraju krajeva sad bori ruska armija. I ono što se stalno zaboravlja, to je objektivno tragedija slovenskog naroda. Znači, ovo je rat sa jednim od ciljeva, znači jedan cilj je da se rasproda ta zemlja Ukrajini, kao što su prodate sve sva dobre i vrednosti na teritoriji ex-Jugoslavije, od Slovenije, Hrvatske, ne znam, Bosne i Hercegovine, Srbije i tako dalje, Crne Gore, sve su stranci kupili, ono što je bilo naše, tako i sada Ukrajinu su sve pokupovali, znači više kvadrat, jedan zemlja nema da se kupi i da pripada ukrajinskom narodu. I to je bio sigurno jedan od razloga izbijanja toga rata. A sa druge strane imamo naravno večitu želju naših prijatelja sa zapada, to je smanjenje slovenske populacije, slovenskih naroda. Da li će doći, kao što se priča, neki drugi narodi gde tu da žive, verovatno hoće, kao što i kod nas, jer vidimo sada da nam popunjavaju neki drugi narodi, neki drugi etniciteti, popunjavaju naše mesta. Ili će se desiti nešto drugo, hajde pustimo vreme da nam o tome presudi i da nam vreme pokaže šta će biti. Znači rat u Ukrajini, naravno, šok, opet kažem, za sve nas, svi smo očekivali što ruska vojska da sredi vrlo brzo, pokazalo se dosta manjkavosti, dosta propusta, dosta arogancije, znači mislim da se Rusi ponašaju isto kao što se ponašaju NA u sukobima stare Jugoslavije, dosta arogantno, dosta bez nekog smisla i na kraju kada krajeva gube taj medijski rat, što je najbitnije u cijeloj priči. Oni će rat, to je nesporno, u jednom trenutku Rusi će dobiti taj rat, to je, mislim, očekivati drugačiji ishod je sumanuto, ali mislim da će isto kao što je bilo na prostoru stare Jugoslavije, da će se oni medijski taj rat izgubiti, nažalost, i da će opet biti patnja sa jedne i sa druge strane u kojoj će opet običan narod da strada, i to je najveća tragedija svakog rata, i ono koji se desi na našim prostorima i ono koji se dešava sada u Ukrajini. Ja zaista želim da se sukobi prekinu, da se nekako to reši, jer prosto to ipak sviđalo se nekom ili ne, jedan narod, to je jedna krv i jednostavno sve su to na kraju krajeva naša slovenska braća, i prosto mesto da se slovenska plemena i slovenski narodi ujedine i da napravimo jednu veliku uniju, mi lako se zavađamo i lako nas ovi naši prijatelji sa zapada zavađaju i bacaju nam te koske i tu se koljemo oko nekih potpuno nebitnih stvari, nekih gluposti koje će na kraju da nas unište sve, bez obzira sa koje strane stojimo. Znači jedan od tih događaja apsolutno koji je obeležio je sukob u Ukrajini. Drugi događaj koji si pomeni koji... Nenade, izvini, samo da ne zaboravim, da dodam na ovu tvoju priču. Ja živim na Kalenićevoj pijaci, pa sam juče išao da nakupujem malo neke stvari za Novu godinu i neradni su dani, i desilo mi se nešto što mi se redovno desava. Ja ne znam kako je, na primer, verujem da to se ne desava u drugim krajevima Srbije ili ne znam u drugim predgrađima. Ali ovde je izuzetno vidljivo prisustvo Rusa, bar u ovom Vračaru da ja živim. Ispred mene u prodavnici Ruskinja kupuje neko meso. Pored mene Rusi pričaju. Ja imam utisak da, na primer, definitivno ti, ako ja izađem ovde iz mog stana i ako idem peške do Slavije, na primer, ja sam 100% siguran da ne mogu da omašim nekog Rusa ili Ukrajinca, već ne znam koju, ne mogu da ih razlikujem, da je tu sa nama. Pa kad pričaš o tom ratu u Ukrajini, ovo što si rekao, znači imamo mi jednu praktičnu, kako bi rekao, posledicu tog rata, a to je čak statistički zvanično 140.000 Rusa nam je stiglo. Što ja smatram, verovo ili ne, za pozitivnu stvar. Jer nam dolaze ljudi koji nisu bednici, koji su neka srednja klasa, koji su uglavnom obrazovani, mi onako se raspadamo i gubimo stanovništvo, to ne smatram za loše. Nego kažem, kad govorimo o 2022. verovatno ćemo jednog dana da se setimo, to je ona godina kad su nam Rusi došli posle rata i koliko primećuješ i poremetili su malo ovde tržište nekretnina ili rente i tako dalje. Ali izvini, samo sam te prekinuo da dodam na ovu tvoju priču u Ukrajini i taj segment. Ma ne, nekad si apsolutno u pravu, ja se slažem s tobom i zaista opet to su naša slovenska braća, to su nama srodni narodi, srodna plemena i ja se slažem, bolje da dođu oni kao što su posle prvog rata dolazili i dali ne značajan doprinos razvoju tadašnje zemlje u svim oblastima, znači bukvalno nema oblasti u kojima Rusi nisu dali veliki i nemerljiv doprinos i gurnuli nas napred jednostavno, tako da negde nadam se to što si ti rekao i slažem se da će to da se desi i sada i naravno da je bolje da nam dolaze oni nego da nam dolaze ovi, kako se zove, takozvani migranti iz, ne znam, Afganistana i... Pa odakle sve, evo sad su uhvatili ovog snajpera i tako dalje, znači jednostavno kultura koja je nama potpuno strana, koji nikada se neće uklopiti ovde, ipak Rusi i Ukrajinci, to je relativno, šta je Ukrajina od nas na nekih 500 kilometara, ipak je to relativno malo, relativno blizu, tako da srodne su nam civilizacije i prosto opet kažem srodni su nam koreni i lako će se uklopiti u ovaj naš život ovde i ove naše sadržaje, dok opet kažem ovi koji dolaze više hiljada kilometara sa potpuno druge priče, oni će težiti da nas asimiluju, ne da se oni asimiluju, nego da oni nametnu svoje pravila, svoje ponašanje itd. Drugi utisak koji proizilazi iz ovog prvog, to je energetska kriza. Energetska kriza koja je jednostavno užasnula Evropu, od koje su tabloidi živeli super i sve one priče o tome kako, ne znam, Nemci će se šetati u džemperima, slezavaće se, skoro je neko od ovih besmislenih časopisa izjavio da, ne znam, Englezi jedu kereću hranu, griju se na sveće i tako dalje, sva ona sprdanja o tome kako ćemo mi da živimo kod carevi, a oni će da tamo se smrzavaju i crkavaju od gladi, što naravno ne treba da istaknem da se nikada neće desiti, prosto nemojte imati iluziju da će jedna imperija, kakva god da je i kako god mi mišljenje imali o njoj kao što je Britanija, da će dozvoliti da se njeno stanovništvo umire od gladi i da se smrzava i sve ostalo, dok se, ne znam, mi na Balkanu ili bilo gde baškarimo i, ne znam, trošimo gas, trošimo naftu, davimo se onim milionima sardina i, ne znam, kilogramima graška koje imamo. Ono što je vreme pokazalo je da zapravo oni žive onako kako žive, naravno nije im, teže im je mnogo zbog nameta, tako i cena koje su im nametnute, ali i dalje žive i standard im je mnogo bolji nego naš. Mi se, pa ne mogu reći smrzavamo, ali u našim stanovima više nije ona normalna temperatura koja je nekada bila, ne šetamo se više, jako nas lažu da se šetamo u majicama i gaćama, ne, nama je danima u stanu bilo 16-17 stepeni, što je ispod svakog, kako da kažem, standarda, iako mi živimo, znači, u naselju gde je uvek bilo toplo, gde nikad nije bilo ispod 20 stepeni. Da ne pričamo o tome da su nam ukrali skoro mesec dana, nas nisu grejali, to će da nam naplate sve vrlo uredno i vrlo, kako da kažem, pedantno. Tako da jednostavno energetska kriza koja je poremetila tokove u svetu, rat i energetska kriza su omogućili da Amerika ojača ekonomski i negde najveći dobitnik ovog rata u Ukrajini je zapravo Amerika i njena ekonomija, ona iako je dosta oslabljena, dosta okrenja je napadnuta, dolar ipak je uspeo da ojača, uspeli su da srede barem na jedan izvestan način inflaciju koja je harala Amerikom, tako da naravno da je ovo dogovor, da se mi ne lažemo sad, ovi plaćeni rusofili će da kriknu kako smo mi ne znam šta, ali realno upravo ta situacija pokazuje Pa čak imamo situaciju da Amerikanci kupuju ruski gaz, rusku naftu i onda je preprodaju. Realno rat, opet kažem, kao i svaki rat je stvar dogovora, realno tu nema borbe, jer da ima borbe, borilo bi se, isticale bi se te žrtve u Donjecku, Lugansku, slaveno-srpskim oblastima, koje su zaista velike i koje su, život je tamo zaista zadnjih 8 godina bilo je tragično živeti tamo i Rusima, znači u Desi, sjećamo se svega ono što se dešavalo, o tome se ne priča, priča se o nekim glupostima, a narod gine, a opet kažem Amerika se bogati i to nam pokazuje prosto da je to jedna vrsta dila između tih velikih sila. Sa druge strane, ove, da kažemo, druga klasa evropskih zemalja, to su ove opet slovenske zemlje, potpadaju, što je meni zanimljivo, evo, prošao sam juče kroz Beograd i prekjuče, mi, iako nam uvode nekakvu štednju, pričaju nam o, ne znam, tome da zavrćemo sjelice, da manje trošimo i tako dalje, grad je okićen, besmisleno se troši ta struja, zaista ne vidim razlog zašto da mi sijamo opet kao, kako da kažem, kao novogodišnja jelka, jer u Evropi ipak se koliko toliko štedi, znači moramo priznati da nas čeka još gora kriza energetska i bilo bi lepo da se pogase ta svetla na ulicama i tako dalje, a ne da se bahatimo, ajde dobro, sinoć doček i tako dalje, tih par sati u redu, ali znači nema potrebe da Beograd sija kao jelka 10 dana pre, dočeka i 10 dana posle, zaista to je to, neko plaće, plaćemo mi i pored preskupih infostanova, struje, telefonijskih obaveza, još nam treba da plaćamo i tu javnu rasvetu, mislim, mi sad više nema tu ni stranaca, više nema onih 100.000 Bugara koji su hrlile ovde u Beograd, nema više toliko ni Slovenaca, ni Hrvata, tako da nema potrebe da se bahatimo i da se rasipamo. To je drugi neki moj utisak i treći je, naravno, ti si ga spomenuo, to je situacija na Kosovu i Metohiji, evo sada vi ste i u NATO objavili onaj članak kako se završila ta farsa, jednostavno 15. poverenik, 12. zamenika, 6. sekretara neke američke tamo organizacije izdao objavu i rekao je prosto igre su završene, skupite pinkle i radili se. I to se tako i desilo. I pinkle su skupljene, došlo je do razlaza, do sledećeg puta mi smo proslavili pobedu koja je, kao i sve naše pobede, zlatna, 5-0, 12-0, međutim istina je sledeća. Mi smo to i u prošloj, čini mi se, emisiji spominjali. Naši gledalci, slušajući, moraju da shvate, ljudi generalno sve moraju razume jednu stvar. Ovo nema nikakvu drugu svrhu nego jednostavno lomljenje duha i lomljenje Srba na severu Kosova i Metohije. Jedina brana da ovaj izdajnički ološ ne potpiše, znači ne prizna de facto samostalnost i odcepljenje naše južne pokrajine, je upravo taj narod na severu Kosova i Metohije koji se ne bi se time pomirio i koji bi se apsolutno tome odupravo svojom silom i snagom. Ono što sada oni rade, oni prosto, to je nekoliko puta ove godine, sećamo se, bilo je onih tablica i ovoga i onoga, znači stalno, malo oni izmisle neku aferu, naravno u dogovoru sa Kurtijem, nemojmo da imamo iluziju da tu nema saradnje, nema dogovora i naravno po instrukcijama sila koje stoji iza svega toga, jednostavno stani, kreni. Šta su značile barikade? Šta je bila poenta barikade? I šta je poenta, upravo ti si lepo rekao, šta je, što već čovek, ja sam gledao i sve to, šta je poenta toga što su barikade sklonjene? Znaš, sve se to odigravalo zato da bi, kako se zove, bio pušten jedan čovek. Naravno, u redu. Ajde kažemo, to je nešto pozitivno. Ali za sama činjenica da on je bio u strukturama vlasti u kosovske te odmetnuti i nepriznati države Kosovo i kada je izašao oni su njega uhapsili i to pokazuje, kako da kažem, jednu igranku i to pokazuje jednu nedoslednost u celoj priči, to pokazuje, kako da kažem, jednu besmislenost cele te priče. Znači, shvatite jednu stvar i ono što ljudi moraju da razumeju, sva podrška Srbima na Kosovu i Metohiji i sva podrška Srbima na cijeloj teritoriji Kosova i Metohije, izdržite, nisu svi uz ovu izdajničku i štetnu vlast, izdržite jer vi ste zapravo jedine i vi to odlično znate, oni odlično znaju da su oni jedina brana svemu tome da ne dođe do apsolutnog, do totalne predaje. Bez obzira što je ovaj zlikovac dao im sve, znači i kompletan energetski sistem i sistem upravljanja, stvorio im je vojsku, stvorio im je policiju i tako dalje, stvorio im je parlament, opet bez tog potpisa se ne može, a opet kažem, samo Srbina na severu Kosova i Metohije koji opstaju, koji su čvrsti u uverenju da jednostavno brane svoju teritoriju po svaku cenu, znači od onog najmanjeg deteta koje je angažovano, od onog najstarijeg čoveka je angažovano i spremno da se ne preda i da ne poklekne jednostavno svim tim uticajem i svim tim prisilama koje dolaze iz Beograda i koje dolaze sa zapada. Eto, to je da kažem neki treći moj utisak. Ti si spomenuo, sad da pređem na ličnosti, ti si spomenuo nekako, meni je bilo, kad sam malo razmišljao na tu temu, meni je bilo nekako simpatično da mi se tu nekoliko ličnosti koje smatram da su obeležile ovaj protekli period su bile na slovu P. Pa evo, ajde da počnemo sa Peleom koga si ti spomenuo, apsolutno smrt velikog Pelea, možda negde simbolično nakon ovog svetskog prvenstva, možda negde simbolično i govori o smrti tog velikog fudbala, jer jednostavno nema više velike igre, velikih timova, kako da kažem, više velikih reprezentacija i tako dalje. Ovo se sve svodi na jednu kombinatoriku, na jednostavno bez imalo duše, bez imalo smisla, ja bih se usudio reći, jednostavno to je sada veliki biznis. Ovi su tako uložili 220 milijardi za organizaciju celog tog događaja, bilo je tu nekih vanrednih, u stvari apolitičkih opet situacija, od toga da Argentina gubi, gle molim te, Saudi Arabije, da bi posle iste ta Argentina postala prvak sveta, opet gle molim te, ne znam, isticanje jedne afričke države koja dolazi, kad tako visoko se kotira, visoko, a znamo da opet gle molim te, ta Saudi Arabija, pa i Katar, jel tako, finansiraju ekspanziju svoje ideologije u afričkim državama i tako u Africi i tako dalje i tako dalje i mnogo toga, znači ti znači sam koliko je politika pomešana sa sportom danas i koliko je to i biznis i sve ostalo, sve samo ne pravi sport, sve samo ne pravi fudbal. Naravno, mislim da je to negde ono kako je nekad igrao Pele, kako su igrale sve te generacije, kako se igralo, pa ja bih se usudio reći do početka 90. godina. Zašto je Pele bitan? Pa Pele je bitan zato što je, pored toga što je bio fudbalski šmeker i velemajstor, bio je nekako i gospodin, znaš, kada ga vidiš i u razgovoru i kako da kažem, čak i glumio u nekim filmovima, onako jednostavno imao je onu neku skromnost, imao je neku, nešto što je odlikovalo te ljude, da kažem staroga kova, te ljude toga vremena, znači ne rasipnost, ne bahatost, jednostavno bio je pristojan gospodin, veliki majstor u svom poslu, i nije bio ona, kako da kažem, industrijska ličnost. Mi sad imamo, ali tako imali smo, ne znam, imamo i danas je planetarni megastar, neki tamo David Beckham, koji je zapravo više, kako bi rekao, više naduvana, je li tako, više ultra giga mega zvezda nego što je zapravo dao neki specijalni doprinos svetskom fudbalu. Danas je kao za najboljeg igrača proglašen Leon Messi, koji jednostavno nije čak i sporno da je on u ovoj, kako da kažem, konstelaciji najbolji i da je to smena na vrhu, tako otišao je Ronaldo, došao je Messi, ali opet sa druge strane on nema tu veličinu kao što je imao Pele, on nema, kako bi rekao, nema te personality, nema tu ličnost koju je imao kao što je imao Pele. Maradona, veliki Maradona, on to nije imao. Znači, Pele je zaista jedan, kada se spominje fudbal, bez obzira što će prema nekim statistikama s onim sigurno ga prevazići, mnogi. Ali prosto Pele je simbol fudbala. Mi smo svi rasli, ali tako i ti i ja i mnogi generacije pre i posle sa njegovim kako da kažem, imenom na ustima, igrali futbal, svako od nas je sanjao ko si ole bavio tim futbalom da bude Pele, da žonglira, da drži tu loptu, da može da je plasira kao Pele i tako dalje. Tako da mislim da je on ipak neprevaziđeni kralj futbala i zato mislim da je njegova smrt i znak, simbolični znak smrti jedne ere, kada definitivno sada futbal više nije ono što je nekada bio, kada je to definitivno zabava isključivo ekskluzivno bogatih, enormno bogatih, jer tako kada igrači zarađuju nenormalne sume, a ne vidim šta mi specijalno dobijamo od toga, igra ne napreduje. Znači sad imamo i one, uvode se tako oni senzori u loptama, ne znam, u kopačkama, ovome, onome, znači polako se sve više i više ide ka toj endorizaciji na kraju krajeva. Druga ličnost koja je po mene obeležila ovu godinu događaja koji ti voliš, koji si ne znam zašto zaboravio, to je naš dragi narodni poslanik ili šta je već sada, Dragan Marković Palma. Palma i kamen mudrosti ili kamen ludosti, u svakom slučaju zaista jeste. Palma je simbol sam po sebi, Palma je jedna veličina sam po sebi, neko ko zaista obeležava već decenijama našu političku scenu, ali ja bih se usudio reći da možemo slobodno, kao što su neko, sećaš se ti priče o Jutki koji je nekada bio tako brus, bešežario i palio, pa su onda njega uzimali kao primer i paradigmu i šta znam, ne, mislim da je primer i paradigma ovog sistema u kome živimo i vremenu u kome živimo upravo to je Dragan Marković Palma. Kako si od jednog malog trgovca uspeo da postaneš karika bez koje se ne može u najvišim strukturama vlasti, kako si postao ktitor, kako si postao spasitelj, kako si postao neka vrsta mesija i onda je logično kada sve to prođemo, gde će mesija bez kamena koji je bačen na nekog drugog mesiju. Tako da meni je Palma zaista i taj događaj i sve ono što on radi u ovim proteklim vremenima zaista jedan simbol vremena i države i prvenstveno sistema u kome živimo. Eto, to je, ne bi ja više razlagao Palmi. I njegov kolega, biznismen, po meni treća ličnost ove godine koja je beležila, to je Elon Musk. Zašto? Zato što je jednostavno Elon Musk je lik iz hollywoodskih filmova. Elon Musk je jedan od tih hollywoodskih junaka. Elon Musk je neko ko je iskoristio tako ime Teslino, besmrtno Teslino ime da bi napravio i dao svoj imperiji, dao svoj imperiji naziv po Tesli. Nego ko je začetnik tih električnih automobila i te takozvane čiste energije koja kad se jednom gledali smo zapali ne može se ugasiti, zbog koje ćemo i mi da propatimo dosta zbog tog litijova i tako dalje i tako dalje. Znači jedan antiheroj, nemojmo zaboraviti satelite koje je slao, znači da je proteklih godina u svemir, nemojmo zaboraviti sve ono što je napravio za ovu planetu i jednostavno na kraju krajeva, evo imamo sada, otkupio je Twitter, pa sada ovi citeraši kažu da je napravio neki antipod, da je sa previše levog otišao previše desno i tako dalje, sada proširuje, više nema koliko stoji nešto karaktera, sad će to proširiti na 200 i tako dalje i tako dalje. Znači jedan pravi hollywoodski antiheroj, živi hollywoodski antiheroj, poput, ne znam, Iron Mana, Spidermana, Deadpoola ili već kako se svi ti likovi zovu iz te Marvelove i DC-eve produkcije koje nas sada besomučno zasipa. Mislim da je on, kako da kažem, jedna paradigma vremena koja dolazi, kvazihumanizam, jer zašto je on još meni zanimljiv? Onaj Bill Gates, on, kako da kažem, on nikad nije bio simpatičan lik, znaš, ono kad vidiš Billa Gatesa, uvijek je bio jedan mrljavko, onako, znaš, ovo je potpuno drugačije, onako, on pokušava da i elokventan je, i šmeker je, trudi se da bude i tako dalje, naravno sa tokim milijardama vjerojatno jeste, razumeš, a opet jedna beskrupulozna baraba koja se krije iza neke lažne filantropije i lažne brige za čovekom i za budućnošću. Imaš li ti neki komentar na sve ovo i da završavamo polako? Pa ajde da završamo, ali ja imam samo jedan komentar kad si pomenuo i meni dragog narodnog poslanika Dragana Palmu. Ja bi, lepo si ti to rekao, ali ovde je bio jedan serijal koji ja, da ti pravo kažem, uopšte nisam gledao, ali imao je lep naziv Junaci doba zlog, gde je, čini mi se, N1 televizija, ako se sećaš, pravila po sat, verovatno toliko je bilo emisiju. To je serijal koji traje, i on bio. E, traje. I oni su lepo, ja to nisam gledao, znaš zašto, meni je to sad, doktor, da gledam, sad imaš od seci emisiju sad vremena, šta da gledam, ja tačno znam i šta je radila i koja je i šta je. Pa ne znam, o Vučićeviću sad vremena znam ga, jebote, šta imam sad to da gledam i te sve junake znam, ali lepo su ih oni izabrali. Ali ovo što si ti rekao za Palmu, da je on čak, da ne kažeš ni u negativnom, ni u pozitivnom, ni u kakvom smislu, nego stvarno je on kao pojava u stvari simbol vremena u kojim živimo. Znači, mi smo u nekim vremenima koji su izrodili takve tipove da dođu na površinu. Ja bih tu, na primjer, samo pomenuo nekoliko, kako kažu Englezi, colorful ili koloritnih ličnosti, kao što je, na primjer, narodna poslanica Saša, jel tako, koju znamo vrlo dobro. Pa onda, na primjer, Darija, pa onda koji je isto ovaj sistem tako izbacio kogovno na vrh vode, pa onog Marka Đurića nesrećno koji je ambasador američki, čak ne mogu sad tih svih likova, ne znam, onog Atlagića iz Skupštine, pa ovog iz Pečenjare koji je bio direktor EPS-a, razumeš? Ja sigurno ne mogu svih da se setim, ali takvih likovi ko što je Palma i košta, ajde na primjer Staša, da uzmemo na dva da se zaustavimo, nisu oni bitni, nemao ništa, ja znam ni ti, ni ja, ništa lično, ni protiv Dragana Markovića, ni protiv ove jadnice Staše, u redu, svako se bori u ovom svetu da što bolje prođe, da što više valjda zaradi i da se snađe, ali nisu oni bitni kao ličnosti, nego je bitno kako pokazuje, kako ova zla vremena, što ih ovu zove, ja bih nazvao vunena vremena, kako je to rekao svoje vreme Gojko Đogo, u ovim teškim vremenima tačno su pokazatelji u kakvim smo vremenima i šta nam se događa, te ličnosti koje izbijaju na površinu. I kad njih vidiš, razumeš, kao simbole ovoga vremena u kojima živimo, eto, ti kažeš da eto i njega sam promašio i to da nam je i Porfirije postao patrijarh i da nam je Anica postala premijerka i da nam je Toma Mona ministar, razumeš, tako ima hiljade tih primjera iz kojih možemo da zaključimo da ovako, kako bi ti rekao, zla vremena rađaju vrlo zanimljive ličnosti koje dolaze na vlast, ili ja mislim da je jel beše Ivo Andrić rekao, dolaze vremena kad pametan začuti, budala progovori, a fukara se obogati. E, izgleda da smo u tim vremenima.